Uzgojili smo presadnice, obavili sve potrebne korake i posadili naše biljke paradajza. Gledamo ih kako rastu i napreduju, ali ipak ima jedan problem. Paradajz mi je ogroman, ima cvijeta, ali nema ploda. Cvjetovi na paradajzu su mi opali. Ovo su samo neki od problema sa oplodnjom paradajza, a sa kojima se povrtlari susreću. Primjećujemo da posljednjih dana velik broj povrtlara ima baš ovakav problem i postavlja se ovakva pitanja. Jako je veliko razočarenje kada se nađete u ovakvoj situaciji, pogotovo vrtlari početnici koji se sa takvom pojavom prvi puta susreću. Ipak ne gubite nadu jer imamo dobre vijesti. Za taj problem postoji nekoliko jednostavnih rješenja. Naime, postoji nekoliko razloga zašto ne dolazi do oplodnje cvjetova paradajza. Mi ćemo sve o tome da vam kažemo u nastavku. Ali prije svega, treba reći da nikakva intervencija od strane uzgajivača ne može garantovati da će broj plodova koji je pojedinačna biljka predodredila za rast zaista i roditi. Faktori poput temperature i vlažnosti zraka na otvorenom su izvan domašaja ljudske ruke, koji se jedino mogu kontrolirati u suvremenim plastenicima. U slučaju uzgoja na otvorenom preostaje jedino da se bude strpljiv i da se sačeka da se vremenske prilike same poprave. Sa druge strane, ukoliko su vremenski uslovi povoljni i drugi uzgajivači u okolini nemaju problema sa opadanjem cvjetova, uzrok treba tražiti na drugoj strani. Ipak, povrtlar može da napravi preduslove za dobar rast paradajza. Jedan od najvjerovatnijih razloga opadanja cvjetova na paradajzu jeste nedovoljno oprašivanje. Prvo što treba razmotriti je koliko lako oprašivači, to jest insekti, mogu doći do vaših usjeva. Paradajz je samooplodan, što znači da se svaki cvijet može sam oprašiti, ali ipak prisustvo pčela ili vjetra dramatično poboljšava oprašivanje. Bumbari su u tome posebno dobri. Dok upotrebljavaju svoje leteće mišiće, to jest krila, oni proizvode niske vibracije, te doslovno otresuju polen, omogućavajući mu da se spusti na tučak, to jest ženski dio cvijeta koji ulovi polen. Svi koji uzgajate paradajz u plasteniku ili nekom tunelu, možda bi bilo vrijedno razmotriti imaju li insekti koji oprašuju jednostavan pristup vašim biljkama. Otvorite vrata i ventilacijske otvore, što će također pomoći da se stvori dobar protok zraka, održavajući temperaturu, a samim time smanjiti rizik od bolesti. A kako bi cvijet postao plod, možete sami da se pobrinete za adekvatno oprašivanje. Pored insekata, pravilno prozračivanje i vjetar mogu obaviti velik dio posla. A možete ručno da prođete pored svake biljke i lagano prodrmate svaku rodnu granu kako bi se cvjetovi oplodili. Postoje naravno i posebne sprave koje vibriraju i koriste se za ovu namjenu, ali možete da koristite i neku staru električnu četkicu za zube ili onaj mali mikser za pravljenje kafe, te nešto slično. Još jedan razlog zašto opadaju cvjetovi paradajza su previsoke temperature. Nažalost, na ovu pojavu vani ne možemo utjecati te moramo čekati promjenu vremena. A ukoliko uzgajamo u plasteniku, moramo se pobrinuti da imamo dobru ventilaciju i da biljkama nije previše vruće. Paradajz jeste toploljubiva biljka, ali previsoke temperature koje ga zadese, posebno nakon hladnijeg i kišovitog kraja maja i početka juna, ne idu na ruku oplodnji. Osim toga, naglo zatopljenje je prevelik stres za ovu biljku. Naime, optimalna dnevna temperatura za rast i razvoj ploda paradajza je između 20 i 25 stepeni.
Visoke temperature, pogotovo kada su praćene niskom relativnom vlažnošću zraka, sprječavaju zametanje ploda i često su uzrok opadanja cvjetova. Kada temperature dostignu više od 35 stepeni, rast biljke i zametanje plodova u potpunosti prestaju. Sitnije sorte su otpornije na ovu pojavu, dok se kod sorti koje dolaze iz hladnijih dijelova svijeta odbacivanje ploda može dogoditi već kod temperature više od 30 stepeni. Sljedeći faktor koji također treba uzeti u obzir jeste plodnost tla i eventualni neadekvatan tip đubriva. Dobivaju li vaše biljke paradajza potrebnu hranu za uzgajanje sočnih i ukusnih plodova? Zapitajte se. Čak i ako imate bogato tlo, od trenutka kada se pojave prvi cvjetovi, paradajz treba hraniti organskim gnojivom sa visokim sadržajem kalija. Paradajz nije potrebno prečesto prihranjivati. Ako je zemljište zdravo sa dovoljno organske materije u sebi, prihranu je potrebno dodavati samo prilikom sadnje i kasnije u fazi formiranja plodova. Pretjerane količine azota, to jest dušika u zemljištu, navode biljku na razvoj lisne mase na štetu plodova. Nakon pojave prvih cvjetova možete koristiti prihranu NPK formulacije 10-10-40 sa većim udjelom kalija. Iako paradajz ne treba toliko vode kao primjerice paprika, krastavci ili tikvice, predugo razdoblje suše dovesti će također do opadanja cvijeta. Dakle, možemo zaključiti da u fazi cvjetanja potrebno je redovno zalijevanje barem svakih nekoliko dana, a vlagu će pomoći zadržati malčiranje oko biljaka. Možete da koristite prirodni malč ili ovu crnu foliju. Ukoliko nemate sistem za zalijevanje kap po kap, bitno je da se biljka zalijeva uz samu stabljiku, a nikako po lišću. Paradajz je biljka sa izrazito dubokim korijenom koji seže i do 1,5 metar ispod zemlje. Nedovoljno zalijevanje može izazvati stres i oslabiti biljku. Sve ovo je ovisno o vrsti tla i propusnosti tla, tako da vi sami morate procijeniti koliko je vode paradajzu potrebno u tom tlu u kojem ga vi uzgajate. A sa druge strane, manjak svjetla također može uzrokovati opadanje cvjetova paradajza, pa čak i plodova. Paradajz naime zahtjeva od 6 do 8 sati sunca kako bi mogao cvjetati, a onda naravno i dati plod. Zato je važno saditi ih na sunčana mjesta u vrtu. Ukoliko uzgajate u plasteniku, te ste odlučili da taj plastenik zasjenite sa mrežom, odaberite ipak onu koja malo više propušta svjetlost. Osim što je logično da niske dnevne temperature koje niti ne očekujemo u ovom dobu godine mogu dovesti do odbacivanja cvijeta, problem su i noćne temperature. Naime, ako su noćne temperature niže od 10 stepeni, također mogu uzrokovati lošiju oplodnju. A problem je još više izražen ako su dnevne temperature 30 i više stepeni, a noćne ispod 10. A postoji također problem visokog potencijala biljke. Ovo je važno znati jer će vas osloboditi stresa. U slučaju kada je biljka izbacila velik broj cvjetova, svi oni međusobno se bore i takmiče za ograničene izvore hrane koje im biljka isporučuje u nastojanju da oforme taj plod. U toj borbi samo najjači među njima uspijevaju da prežive, dok ostali otpadnu, tako što ih biljka odbaci. Slično kao što to čine voćke prilikom fenomena poznatog kao junsko opadanje plodova. Ipak, nakon što prvi plodovi budu ubrani, problem sa prirodnom kompetencijom će se polako stišati. Dakle, ono na što možete utjecati jeste smanjiti stres biljke pravilnom prihranom te joj redovno dati dovoljno vode. Na temperaturu možete eventualno utjecati tako što ćete zasjeniti gredicu paradajza ili plastenik.
Obilazite biljke te laganim pokretima pospješite oprašivanje. Uklonite zaperke i višak listova kako bi biljka imala prozračnost i višak vlage se ne bi zadržavao. A sve druge savjete o uzgoju kvalitetnog i ukusnog paradajza potražite u drugim videima na našem kanalu.